život je dar za više od 4 milijuna ljudi u Hrvatskoj. Više od 121 tisuće ljudi ima priliku omogućiti i drugima da dobiju taj isti dar. Zbog više od 791 dara života budimo uzori našoj djeci. Život možemo braniti na 10.000 načina. Mi smo izabrali hodati. Postoji 42 milijuna razloga zašto to činimo. I ti imaš razlog.